na još jedan tribin video, kao što vidite opet smo uh, live, moram izgasiti naravno i ton na laptopu, uh, čuo sam ga sam u slušalicama, a budući da imamo slušalice pomislili bi uh, da ponovno imamo Miho u televizoru da se tako komunicira sa dalekim Mišom, ali to nije istina, Miho je preko puta ovog stola, tako da Miho dobro došao u Zagreb i dobro došao u našu naše tre, treće izdanje ove ovaj. Europske odiseje. Europske odiseje. Joža da je nabio ovaj obavezu slušalice. Kaže da kad ne nosiš slušalice, stojiš ovako i pričaš. Možda je to istina, ali ne vidim način da, da to izbjegnemo i danas. Ne, ovako ako ćeš se, malo ćeš se čuti pa ćete to ponukati da, da se približiš. Ali e. dobro, Joža je njegova disciplina. Da, da. da. Inače, eto, Joža je u pozadini, ne znam ima kameru. E, pozdrav, ne, a nije mi se dalo. Nije se no, dao, nemam ne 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 u planu i govoriti. Da, stavio je mali novitet, imamo ove na, na e, mikrofonima, Vidim, kao što vidimo ne pomaže lupkanju, što je Miho testirao. Uh, vidit ćemo kako ide s pljuvanjem, kako da. je s tim. Možda malo bolje. <laughs> da, e, ali uglavnom vamo se mi okrenuti našoj temi, naša današnja tema je Newcastle. E, za to smo se dogovorili, mislim prije prve utakmice Lige prvaka da smo to u utorak bili pričali da bi mogli o Newcastle u međuvremenu su oni uspjeli i, i razbiti Pž41 tako da je to idealno kao tema e, ovog našeg europskog podcasta. I mislim možemo odmah kren, krenuti s tim, imali smo i neka pitanja, od, na to ćemo se kasnije osvrnuti, vezano su više-manje sva uz, uz Newcastle od naših patrona. E, I u biti glavna nekako tema u stvari od čega se mora krenuti kada pričamo uh, o Newcastle je uh, njihov uh, kako bi to rekao u biti, ono, over. malo da krenemo od, od Majka uh, Ashley'a i njegove, njegove vladavine, pa sve sada do, do današnje, do 2021. kada su u stvari Arapi sad arabija kada je preuzela uh, Newcastle, ali ono, Mike Ashley je zapamćen kao jedan od loših predsjednika ili vlasnika u stvari. Pa vjerojatno ja, ne vjerojatno ja, no, nego vjerojatno najlošiji koji je toliko dugo bio. Jer ovo je, ovo je 20. sezona od kad je Newcastle zadnji put igrao ligu prvaka. Ok, promijenio se svijet. Ali Newcastle je 90. bio div. Newcastle je 90. bio sa Širerom, drugi na, u Premier Ligi, znači ostvarivao je baš ono goleme rezultati I malo su pali, onda ih je preuzeo gospodin Mike Ashley i onda su ih još više pali. I mislim, postoje, postoje na dan kad je on preuzeo, kad je on preuzeo Newcastle, uhićeno je 178 ljudi u tamu u centru grada zbog pijančeva. Ljudi su slavili. Znači, ljudi su taj dan slavili da je Newcastle osvojio barem premijer ligu. Jer su očekivali da on, kao jedan od bogatijih Engleza u tom trenutku, da će on donijeti prosperitet klubu, da će klub opet vrati na tu razinu Manchester United, da itd. itd. Ispalo je da to nije bilo baš tako, da je on bio malo svojeglav, ne da je bio malo bahat, da ga u jednom trenutku nije bilo veleni briga za klub i on je više manje vodio neke svoje privatne ratove šta s navijačima, šta s javnošću, šta sa, sa, sa ovim kolegama a, more, a more i nazva kolegama vlasnicima mislim kad dođemo do, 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 do takeovera samog onda ćemo shvatiti zašto oni jesu kolege uglavnom on je tri puta pokušao prodat Newcastle i nijedan put nije prošlo. M je imao nerealne zahtjeve, M je imao nerealne vrijednosti samog sebe i sad, kad je došlo do tog, do tog preuzivanja, do tog takeovera, zapravo Newcastle je dobio najbogatije vlasnike u, u ligi. Ali ni to nije prošlo baš naj, najglađe moguće. Da, i baš gledamo stvari, Mike Ashley je došao 2.7. Uh, dvije, dvije na čelo uh, newcastle i već 2009. godine su ispali u Championship, tada u tom trenutku već bio drugi put stvari kada stavlja Newcastle na prodaju, 2017. bio taj treći put, na kraju eto, 2021. se uspjelo na radost svih uh, Newcastle navijača uh, dogoditi da on ode, ali dosta, dosta je kontroverze bilo vezano za to, jer kao što znamo nije se dogodilo preko noći, to je bio dug proces, jako puno se i pisalo, pogotovo engleski mediji o tome tko dolazi kao vlasnik. Jer Saudijska Arabija, mislim možemo slobodno reći Saudijska Arabija, nije baš eh, dobro kotirala u očima javnosti, znamo i za sve, eh, sva neljudska dijela koja su napravili i sve te kontroverze, ali svejedno prošli su sve i na kraju uspješno su preuzeli Newcastle zašto sam rekao i njegove kolege, jer kad, kad neko kupuje klub u Premijer Premier Ligi, on mora dobiti potpis ostalih 19 vlasnika. Znači, ne možemo ti ja doći kupi klub, mislim možda bi mogli. Da, prihvatili bi nas. Možda bi mogli, ali bi trebao neko lobirat za nas. Jer bi rekli, di će ova dva glupana iz, iz Gabele i Kučića, di će oni? E, eh, pa otprilike tako to funkcionira u Premier Ligi. Ti moraš donijeti nekakve novce, to s audicima nije problem, znači moraš donijeti novce za prve dvije sezone, moraš ih oročiti, pokazati da si ti spreman imat klub, da ti se ne bi dogodilo ono što se dogodilo Milanu recimo, ili Interu, ili što se događa okolo s tim nazovi biznismenima i ulagačima, i oni su to već samim svojim internim aktima koje su ono 92. osnovali, pa onda još 94. i 99. još su ih Prilagodili i doveli su do toga da postoji taj council, nekakav odbor vijeće gdje ti moraš uvjeriti ljude da imaš i novce, znači pokaza bankovne garancije, ali uvjeriti da si ti dostojan njihovog društva. I oni te doslovno mogu izbaciti zbog toga šta im se ne sviđa. I to je bio taj prvi pokušaj kad su Saudici pokušali kupiti odešli, a nije ješli tu u ovaj puno pregovarao oko cijene, da li bi oni njemu sve što šta je tražio, ali nisu mogli uvjeriti nisu mogli uvjerit ostale vlasnike u to da im daju da im daju ove vjerodajnice, da im daju mogućnost da, da, preuzmu klub. I sad se može postaviti logično pitanje zašto City da, njima ne. Jer znamo da i kroz povijest te premier lige stvarno bilo svakakvih vlasnika i ono. <laughs> sad kako to objasniti osim da su ovi gori od svih ostalih znači da. ako ti voziš 70 i ograničenje 50 ti si prekršio zakon ok ali nije taj prekršaj isti ko kad ubiješ nekoga na ulici da to, to je ono stvari uh, voziš nekoga u, u prtljažniku sad jel on ima glavu ili nema glavu <laughs> to je razlika <laughs> <laughs> ovo je čak i veća razlika jer Evo i odličan je primjer sad ovi svi igrači koji idu u, u Saudijsku Arabiju. Saudijska Arabija je još uvijek prilično zatvoreno društvo i prilično je to sve, prilično je to sve strogo. I kad pričamo o šejku koji je kupio peže, kad, odnosno ajde, on početi od citje. Kad pričamo o drugim investitorima u, u taj uh, engleski nogomet, ok, dosta njih je mutno dosta. Od Abramovića pa nadalje. Ali malo ko otvoreno ubija suparnike. U Saudijskoj Arabiji je to najnormalniji. I malo ko od tih vlasnika, uključujući siti šejka, malo ko od njih je u izvršnoj vlasti per se, ono, da je baš kraljevska loza prvi nasljednik. Ovo je to. Zašto su oni toliko bogati od svih ostalih? Zato što su oni doslovno vladajuća familija u Saudijskoj Arabiji i onda sva ta nekakva politička smaknuća, sve te, sve te, cirkusi koji se događaju manje više su na njihovim rukama. Da, i mislim, ok, dosta je toga i, i tim te i je stvari kad se to, kad se kredalo to od 2020. i 2021. se pričalo o tome tako da ne, sad potrebuje da nešto previše još zagazamo u to nego da, da ulazimo dublje nego što Da, ali ono, bitno je naglasiti to i koliko su oni bogati u stvari iz te perspektive kako bi mogli pristupiti iz, izgradnji Novog Njokasla jer sam si rekao baš gledam za Ligu prvaka 97. 98. bili su treći u svojoj skupini, nakon toga dvi druga, dvi treća, također treći u skupini, nakon sezona iza toga playoff izgubili od Partizana i nakon toga ništa 20 godina do ovoga sada Sad su ponovno u Ligi prvaka, ali e, sve ono što smo gledali u biti e, kroz ove pelazne rokove e, su bile e, ono, možda ne ono što se očekivalo. Jer, jer u biti ako pričamo e, o tome šta se očekivalo od ljudi e, kada su oni došli na vlast očekivalo se sad će biti ta ekipa Mbappe, De Bruyne, sad će se pokupiti apsolutno cijela europska krema, ali to nije bio slučaj. Tako da, stvarno, ako pogledamo ove ne, značajnije ulazne ulazne transfere po prijelaznim rokovima koje su oni e, imali. Ako nam još to isto stavi za gledatelje. E, vidimo četiri prijelazna roka. E, zimski je označeno malo plavijom bojom. E, bijeli je ljetni. Tako da čim su došli, njihova četiri veća pojačanja su bili Bruno Guimarães, Chris Wood, e, Dan Byrne i, i Kevin tri, e, Kieran Trippier. E, njih trojica su i sada... Gimaraeš, Burn, Trippier su već još i sada bitni igrači. Chris Wood je napustio klub, otišao u, u Forest, ali vidimo da su uh, cijela, cijela ova lista je puna imena koja nisu toliko zvučna, nisu, nisu, etablirane svjetske super zvijezde, čak ono, nisu ni ta druga kategorija, nije, ne, da ne govorimo o Mbappe, o De o i takvima, nego čak nije ni ona druga razina uh, ispod, nego sve ljudi koji imaju nekakav potencijal ili nešto što njima baš specifično treba. Tako da, ako govorimo o velikim iznosima, govorimo ovdje o Aleksandru Isaku koji je plaćen 70 milijuna, govorimo o Tonaliju 64 milijuna i nekoliko transfera oko 40-ak, ali nema onih velikih imena kao što se najavljivalo kad su tek dolazili na vlast. Možda ne najavljivali, nego očekivali. Da. Jer oni nisu baš ni, nišli s velikim najavama, ali nekako javnost očekivala jer vlasnik Manchester city je užasno bogat. Čovjek je spreman u ono, svake godine spiskat 200-300 milijuna na klub, sve to stoji. Ovi su 50 puta bogatiji od njega. 50 puta. Znači, to je, to je bogatstvo i onda su ljudi možda i očekivali da će se dogoditi to, taj neprirodni rast. Dovedi mi Neymara, dovedi mi dovedi mi ono manje više što je radio Peže. Peže je krenio do duše sa Zlatanom koji u tom trenutku bio bog i batina. Ali kod ovih je to izostalo i evo kao što smo vidjeli tu gore kreneš sa Krisom Woodom i Kiranom Tripijevom i onda Isaka kupiš, ajde za njega si potrošio nekakvi 70 milijuna. I 70, 80, koliko već. I dolaziš u situaciju da niko od tih nije ono baš stellar, ne, da, da, da je ono, da je prvi krug zvijezda, a bilo je tih igrača na prodaju. u je Erling Haaland otišao u Manchester City. Okej, okay. otišao u Manchester City to isto ne za male pare. Ali ovi se nisu niti pokušali ukopčati u, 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 u borbu za, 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 za njega. Da, da, pa čak ni, ni, ova veća imena tipa Neymar je sada je bio isto uh, netko koga se PSG pokušao riješiti. Da, mislim kad se sjetimo PSG oni su isto malo krenuli bili ono, laveci pastore i takva ekipa je dolazila pa su polako gradili Zlatan je bio taj, taj, prvi, ali da i oni su isto morali krenuti malo slabije. Što se tiče Newcastle mislim da je to dosta i uvjetovano financijski fair play jer ne možeš ti odjednom ni toliko uložiti, a da možeš opravdati to jer Imat ćemo kasnije, mislim, video saj na Patreonu pitanja o tome koliko bi se njima možda gledalo kroz prste. Da, to je baš sjajno pitanje. Čovjek postavio... Da, mi mislim, mogu ga odmah i noći. Da u stvari to pogledamo. Jer, generalno gledano, oni mogu potrošiti po sezoni nekakvih 110 do 120 milijuna eura. Znači, to ti nije dovoljno baš za najveće kupovi. Da, evo, Goran Matić je to e, napisao pozdrav svima, s obzirom na animozitet prema vlasnicima Newcastle od samog početka preuzimanja kluba, mislite li da bi u njihovom slučaju prošlo zavaravanje financijskog fair playa kako radi Chelsea pod Bolijem? Mm. Mislim, možemo to proširiti na City i na bilo I na City da... i sitjeva city city prekoračenja, Cityjeve onih koliko 114 uh, slučajeva razno mm. raznoraznih uh, varanja, mislim da ne bi. I mislim da su toga u tom njihovom fondu, jer to sve vodi taj Saudijski državni invest, investicijski fond, oni su zaposlili hrpu, hrpu uh, konsultanata, zaposlili su bivše dužnostnike Premier Lige, bivše dužnostnike FIFA UFE, UEFA, zaposlili su uh, bivše direktore uh, Engleskog saveza. Na kraju kraja tako su oni sebi prokrčili put da ipak dobiju te glasove da ih se primi i ja mislim da su im tamo svi rekli ne talasajte. Jer ako je prošlo njima, vama neće, vi ste pod puno većim povećalom, ajmo gradi postupno, ajmo graditi polako i doćemo do nečega. I evo, vidimo da su stvarno došli do nečega. Da, jer mislim da je naj, najbolji stvari pokazatelj tome da i ne bi prošlo lagano prodaja sa maksimana. Jer sam maksimal je otišao za koliko? 30 milijuna eura. I to se prepitivalo je li to otišao u Sadijsku Arabiju i to je bilo prepitivanje je li to stvara njegova vrijednost. A pričamo na tržištu gdje, gdje stvarno to nije neki gdje veliki za mene iznos. za tebe bi neko dao 25. Da, jer, jer stvarno nije, nije neki veliki iznos za, za čovjeka koji je igrao toliko godina i u premijer ligi koji ima nešto za ponuditi i na najvišoj sceni, ok, nije sad neka velika zvijezda, ali 30 milijuna je potpuno normalna cijena. Kad, kad pogledamo recimo slučaj. Franka Lampard. Čovjek je bio u Chelsea, otišao u New York City. Uh -huh. I posuđen. Vratili ga u Manchester City. I niko nije propitkio, jel to izbjega, ok, on je bio u pozni igračkim godinama, njegova vrijednost nije bila toliko visoka, bla, Ali niko tada nije javno propitkio je li to za obilaženje financijskog fair play. Oni su tada mogli kupiti, ne znam, ko je tada bio na prodaju. Mbappe, i ok, oni tamo bili, New York bi bio problema sa njihovim tamo salary capom, ali bi ga turnili na tragu Manchester City kao Manchester City ne bi imao problema. Tako da on m, puno, puno, prije, puno prije se gledalo City u PSG u i ostalima nego što, što bi se gledalo uh, sada Newcastle. Da. Sad mislim o, o nekim specifičnim igračima i to možda se možemo i kasnije dotaknuti. To, tome je li neko od ovih, možda precijenjen, neko podcijenjen koga koga možda ne očekujemo previše, ali. Može mora... to glavš je sam. Ne, da, dobro. <laughs> Zašto sam u tonaliju? Zato jer ima takvu cijenu, ali, ali u biti kad se, kad se gleda cijeli popis ovih ovih e, ljudi tu, znači njih je mislim 13 tih značajnijih transfera, da. Od toga možeš reći, znači, Trippier, Burn, Gimaraes, Pope, Botman, Isak, Gordon, i ajde, je nije prva postava, ali to su sve vrlo važni igrači, u stvari, ono, -timci. Imaš Barnesa koji je, ono, rotacija, imaš Targeta i Livramenta, koji su također rotacija. Uh, Mintek je sada na, na posudbi tamo u, u Fenordu i Chris Wood koji je došao za 30, otišao za 17-18, tako nešto. Ali u biti, više manje svi su oni pogođeni. Jer svi sada igraju važne uloge ili će igrati u budućnosti. da tipa, ne znam, Livramento je plaćen 37 milijuna, ali on je kao zalog za budućnost on je mlad igrač. Igra na 3 poziciji, tako da nije baš da može uskočiti. Ali taj njihov postupni rast izgleda vrlo, vrlo, vrlo dobro pogođen i nekako se kroz sve te priče govorilo da su to igrači koje je i Eddie Howe on ocijenio kao nekoga kako bi dobro pripao dobro ušao u njegov sustav kako je igrao pa mislim, kad pričam priču o Newcastle i kad pričam priču o ovom sad do čega su oni došli, mislim da je to priča o dva čovjeka Eddie Howe i Dennis Wood možemo krenuti sa Eddie Howe koji je u Bermutu napravio odličan posao koji se pokazao kao čovjek koji zna graditi i igrače i igru. On je tamo igrao nekakav seksi nogomet, to se dodavalo, to se držalo loptu. On je znao da on sa, s njima ne može biti ni peti, ni četvrti, ni drugi, da ne može se boriti za vrh i bilo mu je svejedno jedno, hoće li biti deseti ili četrnaesti i stvarno je stvorio sebi imidž u Engleskoj, barem u Engleskoj, možda ne toliko u kontinentalnoj e, Europi, ali u Engleskoj je stvorio imidž čovjeka koji gradi i igru i igrač. I kad su njega uzeli, ne mislim da je to bilo slučaj. To je bilo dosta ciljano, znam, zna se, odnosno da je prva meta bio u Una Emery i nakon njega išlo se na, na, na Hall. I mislim da je to bio vrlo dobar izbor za njih u, u, toj fazi razvoja. Da, i mislim kada pričamo o tome koliko je on prihvaćen ono, u, u stranim, neću reći medijima, ali ono, u stranom nogometu, velik razlog za to što nije je u biti jer je gradio svoju karijeru baš od nižih liga. I, on je u Bormutu bio dva puta, prvi je bio kada su mislim, čak i u League 2 bili. Tako da je on je dizao u League 1. Burnley je isto bio relativno no, javnosti koga boli briga stvari za Burnley i onda ponovo u Bormutu gdje je prvo dosta dugo, koliko osam, godina je bio tamo i nakon toga je došao u Newcastle. Baš taj nekakav ono, nekakva progresija kroz te razrede engleskog nogometa je u stvari ono što ga možda je krilo od, od strane javnosti, nekakve strane stanog povećala. U stvari ovdje smo izvadili kada nam je da, bodo najuspješnije trenere Newcastle malo je ne, ono, Newcastle kao što smo mogli čuti je imao svoje uspone i padove tako da nije baš pravedno uspoređivati ono, trenera jedne, jedne s drugima jer on ovisi u kojoj seriji upao. Eddie Hav je upao baš u Eri kada su oni bili u, u porastu ali e, mora se reći da je Miho već naglasio koliko su bili u 90 dobri, tu se i najbolje vidi pod Kevinom Kiganom u tih pet godina u koliko su bodova ostvarivali koliko su bili dobri, a to je u 90 kada nije bilo toliko puno bodova da osvaja i prvak i to, puno se više rasipalo bodova, puno su jednačenije ekipe bile. Vidimo da Eddie Howe stvari samo iza njega po osvojenim bodovima. Naravno to treba uzeti u dodatnom kontekstu jer znamo u kakvoj je sada fazi u Kaslu, kako je bio pa doslovno prije četiri sezone mm, i, da, ja. i pet, tako da ono ta imena nisu toliko sada ni bitna, ali vidimo gdje je Howe nekako petiro ja, ja bi prebacio pozornost na Kenija dagliš on je isto bio drugi pa je iza tog drugog mjesta iduću sezonu evo vidimo skliznuli su ti bodovi nešto, nešto niže tako da ono njegova, njegov utjecaj i sve ovo što si rekao danas se puno manje gube bodovi uh, gube bodovi protiv slabijih danas je puno koncentriranija kvaliteta na vrhu. Prije 90. dok si ti svaka momčad je mogla ili možda mogla doć negdje blizu, ako uzgoji tog jednog super talenta pa oko njega gradi momčad, danas to više ne postoji, ali sve jedno, ova količina osvojenih bodova je fantastičan uspjeh, rekli smo, ti se boriš protiv Sitija koji ide na 90 plus bodo, ti se boriš protiv Liverpoola koji je tu na 80. United koji je potrošio milijardu eura u zadnjih šest godina. Ti nisi blizu toga potrošnja. Ti imaš bogate vlasnike, ali ne trošiš. I iz te perspektive Eddie Howe zaslužuje najveći respekt i ako ga gledaš u kontekstu engleskog nogometa, on je to vjerojatno najbolji engleski trener u ovom trenutku. Pa da, ja, ja bih ja bi slo, složio bi se s tim i u stvari možemo se nekako okrenuti tome kako njegove ekipe igraju. jer iz... a, Ajmo se vratiti samo sekund na, na drugog tog čovjeka kojeg bi stalo istaknuti, a to je. Da, spominjao se. Znači, to je, to je Dan Ashford koji je. Mogli bi se vrati skroz kad je on bio mlad, kad je bio dijete. On je igrao za Norvić, prošao je sve kategorije Norvića i došao je u Junior i da bi uspio u seniorima, on je trebao dignut u mrtvom dizanju 90 kila, trebao je dignut na benchu 70 kila, trebao je isplivat 200 metara i odradit neke nogometne testove. I on je to pao. Nije prošao. Ne zna je li se utopio, ne zna nije mogao odignuti, ali uglavnom nije prošao. Je sve to završilo, njega je to kopkalo, kopkalo, kopkalo i dovelo ga je do toga da je on počeo propitkivat zašto on se probio kroz veliku konkurenciju da bi došao do juniora i otpisali su ga kod nogometaša bez da ga je tamo taj trener pogledao kako on udara loptu pisalo ga je na temelju toga kako dobro pliva doslovno u vodi pliva i e, on je krenuo i kroz svoj studij, on se ostavio nogometa, naravno, malo nešto se amaterski bavio i to je to bio. I on kroz sve te godine došao do toga da je on propitkivao taj engleski način i kad su Englezi odlučili mijenjati svoj život, kad su odlučili mijenjati kako to izgleda, uzeli su njega. I on je bio kreator onog English DNA programa koji je promijenio način na koji trenira treniraju koji je doveo do toga da, ti, da englezi danas od Juda pa pa do uh, filafodena sake izbacuju mlade talentirane tehnički talentirane igrače gdje nije naglasak na fizici nego na nogometnom talentu i onda kad je kad su saudici odlučili ulagati u, u klub prvo su uložili u njeg. On je bio ta centralna figura, on kao nekakav sportski direktor, kao neko ko će i izabra trenera, a izabra je dio kojeg je znao i s kojim je već surađivao, a onda njih dvojica kroz izbor ovih igrača. Jer kad smo prošli kroz onaj spisak, ok, Bruno Gimaraješ, Izak, Tonali, ali većina tih ostalih igrača su igrači koji su se tu negdje skrivali između Premier Lige i Championshipa u tim nekim pa reći klubovima donje polovice. Da, Dan Burn. Dan Izvučeš Dan Burna jer ti znaš točno kakvu on ima kvalitetu jer si godinama imao pristup testiranjima i ok, taj Dan Burn ima svoje prednosti, ima svoje mane, a ti znaš točno koje su mu prednosti i koje su mane i možeš se uhvati za ono što ti treba. Tako da ono, Mislim da je, da je on strašno, strašno bitan, uh, strašno bitan faktor ovoj priči i definitivno ga zaslužuje da ga se spomene. Da, apsolutno, apsolutno se slažem. I stvari, s tim nekako možemo se okrenuti samo i momčad, jer tu imamo i, i radar od prošle sezone, stvari statistika kako je uh, Newcastle igra i kao što je, nema sad nekakvog prevelikog ono, odskakanja, nisu u ničemu toliko dominantni, toliko, toliko najbolji u ligama petice, ali e, velika većina statistike je iznad prosječno dobra. I vidimo da što, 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 što se tiče napada, da je tu malo, malo toga ispod prosjeka, čak i ovo gdje na primjer, duge lopte, gdje su ispod prosjeka, to u biti samo govori o stilu igre, a ne o kvaliteti nečega. E, isto tako u obrani imamo jako puno... E, vrlo važnih kategorija da su iznad prosjeka i nije iznenađujuća stvar da su na račun toga uspjeli ostvariti e, rezultat kakav su ostvarili prošle sezone. Naravno, da je Chelsea bio kakav bi trebao biti, da je Liverpool bio kakav je trebao biti, pitanje je bilo kasali imao dovoljno bodova za, za, svoju poziciju, bili bio na tom mjestu, ali oni su iskoristili jako dobro ovo što im se ponudilo i ne može im niko oduzeti to. A svake godine neko od tih top 6 ne bude ono što bi bio. Da. Prošle godine Chelsea i Liverpool, ali Chelsea i Tottenham pogotovo. I neko to uvijek iskoristi. Prošle godine je to bio Newcastle, dobrim dijelom i Brighton. Brighton. Ove godine Newcastle nije toliko dobro krenuo u sezonu, ali ne možeš računati da će 6-6 uspjeti. Ti, kad ti suparnik da šansu, moraš iskoristiti. A oni su iskoristili i to nekako dobro sumira ono što oni rade. Oni u ničemu nisu ispod prosječni, u svemu su iznad prosječni, kompletni su i tu se opet vraćamo na ono. Ti si dovodio Dana Burna jer si zna točno šta ti donosi. Ti si dovodio igrače koji sami po sebi nisu nešto fleši, ali su ti savršene puzle u nekakvom kolektivu. Jer slagao se od početka, si slagao kolektiv. I mislim da se to na ovom grafu jako dobro vidi jer Jako, jako zaokruženo Da, i u stvari možemo sad s tim nekako malo prebaciti na ovu utakmicu koju smo pričali, Mislim, nismo pričali, nego stvari koja se sama nameće e, to gdje su svladali e, PSG e, 4-1 i utakmica u stvari i, i započela ono, kako bi očekivao od njog po, počela jako energično iz, izašli su u presnih nekoliko puta PSG je to u početnim trenucima uspio probiti, ali falila im je ta nekakva ili završni pas ili odluka u, u završnici i Newcastle je uh, vrlo brzo došao do onoga u stvari uh, što žele. Ok, mi ćemo sad pričati ono, i o igračima i, pojedincima tu koliko su bitni uh, koliko su bitni bili, ali mora se priznati da je Newcastle izašao s planom, uh, jako dobro iskoristio one stvari koje Peugeot očito ne dobro još pogotovo kada igraš sa 4-2-4 formacijom ili tako nešto gdje ti je čak i olakšano da, da, izlaziš u taj visoki pressing jer nije bilo toliko otvorenih rješenja što se tiče PSG a iako imaš šestoricu praktički u ako ti bekovi ostaju nisko i m, mora se priznati da, da je, je nju jako dobro ono, prostudirao, jako dobro su uspjevali ono, jedan na jedan u obrani zadržavati tu četvorku PSG-ovih i onda se polako spuštati što se tiče veznjaka i, i zatvarat prilaz Mbappe u koji ulazi u sredinu ili odlaganje za nekog od, od drugih napadača. To je ono što smo pričali o tim plastičnim omčarima. Ako ćemo nju kasno zvat plastikom, oni su totalno drugačije igrači. PSG ladno izađe u 4-2-4 čet, i natrpa unutra sve što se može natrpati. Oćeš Kolomuani, a platili smo ga 90 milijuna, mo stavi. Dembele, stavi. Mbappe, može. Gonzalo Ramos, i njega smo platili. Stavi i njega. Ovi su pokazali da nisu takva momčad, pokazali su da, da imaju taj kolektivni pristup i kad gledaš ih profilom i tipom i šta rade, oni mene jako posjećaju na Žardimov uh, Monako. Taj Monako se nakon jedne sezone raspao. Taj Monaco je vrlo brzo otišao u ugodno sjećanje, ništa više. Ali, imao si u sredini, si imao uh, Bakajoka i Fabinja. Snaga, brzina, uh, intenzivnost. Imao si, ok, imao si Mbappe na krilu, super. Ovi nemaju takvog tipa igrača. S naprijed imao falka koji će ti se spustiti, koji će razigrati. Mene, mene te dvije momčadi jako posjećaju jedna na drugu. Taj intenzitet kojim, uh, kojim, Newcastle počinje utakmice, gdje on prošle sezone tih prvih pola sata često lomio utakmice i često osvajao bodove isključivo na, na to što je izlazio luđi, jači, brži od svih drugih. Onda bi tih zadnjih 15 minuti prvog polovremena intenzitet pao, početak drugog polovremena opet jak intenzitet, pa koliko traje. Tu im jako pomogne tih pet zamjena. Ali, ta centralna zona 4-3-3 4-4-2 kako god iz nje jako dobro kažnjavaju suparnike, jako dobro pritišću i to je ono što smo mogli vidjeti i na utakmici protiv Peže možemo pogled uh, situaciju znači ovdje je način na koji brane Kilijana Mbappé. vidimo zadnju liniju sa četvorkom tu Kiran Trippier, znači iskače za njim koliko je god potrebno visoko, visi mu na leđima, ta zadnja linija nije nisko. Oni su na dobrih 35-40 metara, on iskače za njim, krilo se spušta, bliži vezni dolazi i zatvaraju mbapea u taj trokut na, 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 bočnoj poziciji, u bočnoj zoni, zatvaraju ga i lagano mu oduzimaju lop intenzitet čitave momčadi. Tu imamo jednog čovjeka iz zadnje linije, imamo jednog čovjeka iz vezne linije, imamo jednog čovjeka iz napada. I još što moramo jako obratiti pozornost, to su ova trojica veznih igrača. Uvijek kompaktni, uvijek blizu, uvijek jedan uz drugoga i uvijek spremni iskočiti na loptu, zatvoriti, usmjeriti, ne dopustiti suparniku da te probije kroz sredinu. I to je ono što povezuje Žardima, Hava, Hav znamo da nije igra tako pri u, u, u svojoj karijeri. A, šarmante, ali pršao nogomet. Super, ali taj se borio za 14. ili 12. mjesto. On se boriš za vrh i on je, on je, od nju kasla stvorio momčaj koja to jako, jako dobro radi. Da, i bila je bezbroj situacija u gdje su i stoperi morali neće reći dosta bana svoje pozicije izlaziti, ali u biti pratili su bilo da je Kolomuan ili Ramor, da se oni, da se oni izlače, dobro su ih pratili Lasels je isto jako puno iskakao, jako dobro je reagirao na takve situacije i baš ovdje gdje Trippier dolazi na, na, na Mbappe ključno je naglasiti ne, ne čak toliko ni Almirona ne toliko ni Almirona nego u stvari koliko su uh, brzo reagirali uh, Longstaff ili tonali s druge strane u stvari da pokriju da naprave taj nekakav krug oko igrača koji je na, na bočnoj liniji što je u stvari bio nekako i ključ tog pressinga jer oni nisu ekipa koja je kretala glavom bez obzira i baš kod njih je bilo jako dobro vidljivo koliko je to timski odrađeno jer oni kad su kretali, kad imaju taj svoj trigger pressing, apsolutno cijela ekipa je kretala, nije bilo ono je, sad će, no, sad će, svi, svi znaju kad je da, sad će Isak krenut, pa mi ostali ajde možda krenemo za njih, nego doslovno doslovno vidiš, ako, ti, ako su ti u četvoreca u istom trenutku svi kreću. i to je ono gdje se vidi potpis Edija Bez trenera i bez uigravanja to, toga nema šanse da se tako nešto postigne. Ti možeš imati, ne znam, Gabriela Žezusa, centralnog napadača da ti radi pressing ili nešto, ali ako ti nema što uigrano, džabe ti bilo ko. Možemo reći samo, ok, pratite Žezusa kad on krene, ali kod njih je bilo niz trigera i niz igrača koji to pokreću. Da, i tu se opet vraćamo na selekciju. Ti tu i selektira ljude koji to mogu. Jer, ok, znamo da, recimo, možemo pratiti Liverpool i njihov razvoj od momčadi koja je ona imala uh, Hendersona, Fabinja i uh, Milnera u sredini, pa ono, pres, pres, pres. I onda ispadne jedan, ili ti ispadne ovo iz gornje linije neko i ti dovedeš igrača koji ima fiziku, koji može, a ne vidi. A oni su doveli igrače koje drugi ljudi nisu vidjeli, ali koji svi vide isto nogomet i koji svi mogu to odraditi. Ti imaš tu, Botman je bio van i za utakmicu. Mm -hmm. Imaš stopera koji je realno daleko od elite u engleskom nogometu. Bez problema se nosio sa PSG-om i njihovim napadom vrijednim koliko milijardi novaca. Tako da on jako, jako dobro selektirana moć Da, i u biti, ako pričamo selekciji, treba istaknuti njihovog najskupljeg, to je najskuplje pojačanje. sad ne znam uopće kakve su tržišne vrijednosti, možda je najskuplja ali ale, Aleksandar Izak je nekako najvrijedniji eksponat kojeg on imaju, igrač kojeg su najviše platili, i ono on uz sve te stvari koliko je pokretljiv i koliko može biti koristan u pressingu, u, u stvari imamo tu i njegov taj radar koji nam pokazuje koliko, koliko je raznovrsan i, i koliko je stvari dobar loptom tomu nogama može bez problema kontrolirati ono, donosit, donosit, je radit višak jedan na jedan a isto tako može i na, na, vrhunskoj ili blizu vrhunske razine i razigravati svoje realizacija realizacije je također uh, prilično dobar ali ono nema se nekih velikih zamjerki za njegovu, za njegovu igru okay, tu vidimo da je defensivna statistika nije toliko ne ističe se toliko što se tiče samih i ali ono kako on pritišće možda ne, do, ne dovede do njegovog izravnog oduzimanja lopte, nego do njegove ekipe ili tjeranje suparnika na, na pogrešku. E, Jel na Joža može to one točkice da nam pokaže? Ja. Može nam ko, Korda je kralj prebacivanja. Da nam Ovoj. točkice, da nam točkice sad, da odmah vidimo točkice. E, tu vidimo, kako se zove, tu vidimo gdje oni pritišću? U defanzivnoj trećini pri dnu su. Ne brane se toliko nisko. Isto u napadačkoj trećini, tu su po sredini. Ono gdje, gdje rade razliku je ta vezni, vezna linija, ta, ta sredina. Vidjeli smo tamo gdje, gdje iskače, gdje tripije iskače do, do uh, Mbappe-a. Tu oni grizu, tu oni zatvaraju, tu oni rade višak. I to ti objašnjava zašto, zašto Isak nema toliko, toliko obrambeni broj. Čovjek radi, čovjek radi u toj obrani krva. Ali oni jednostavno ne izlaze toliko visoko, njegov posao je presjeć, presjeć suparničku igru, presjeć komunikaciju između dva stopera i usmjeriti igru na jednu od strana. Kad je usmjerio na jednu od strana, povlači se, zadržava se ta kompaktnost u sredini i oni ono, kroz to iznose svi i uzimaju te lopte. Tako da, on je slično bi se moglo usporediti e, sa Mandžukićem recimo kad je bio u, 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 u Atletico Madridu. Nije imao jako velik broj oduzetih lopti. Da, ta, čak Lewandowski imao više kada je došao u Bayern Mihrin, u Bayern Mihrin imao je više nego što je Mandžukić imao. Jer on je išao po loptu, ovaj je usmjerio i naganjao dok te ne, dok, dok, dok ne usmjeri u situaciju gdje će neko drugi oduzeti loptu. I to Isak radi. To ono što Isak radi jako dobro. Druga stvar koja je kod njega bitna, ono, radnih napadača ima. Chris Wood je isto bio radni napadač. Odrađiva je on taj posao obre. Ali ono što njega čini posebnim novim je e, količina, količina situacija koje može riješiti ja na jedan. Vidjeli smo veoma visok percentil driblinga i sad na ovoj situaciji tu koju imamo na, na, ekranu možemo vidjeti da ovaj, gdje se on nalazi, gdje on prima loptu. Spusti se nisko, pogotovo je to radio u Sosjedadu do dok je bio on se tada ko znao spustiti do, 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 zadnjeg veznog. Ok, igrali su takav nogomet. Ovdje ne igraju toliko, ali opet imamo tu sredinu terena, imamo tu, tu njih trojicu koji su označeni i on je označen zvijezdicu. On je svoje lijevo krilo potjerao unutra, odnosno lijevo krilo ušlo unutra, on se izvukao na krilo, spustio se da ima evo, pet ljudi ispred sebe, znači pet je isturenijih ljudi, on se tu spušta, Traži loptu u noge, traži dribling, traži podvaljivanje. I on je jedan od redkih ljudi koji tu mogu stvarati višak individua. I zato on toliko dragocjen. Prošle sezone, kad on nije bio u... u bila je jedan dio sezone kad se mučio s ozljedama, kad nije bio redovit. Newcastle imao veliki problema da, da, da se spoji sa formom. Tako da on... To, to, je aspekt kod njega kojeg moramo istaknuti i zato je on toliko važan i zato je on kod ta kupovina se isplati. Jer ono što donosi je on, vrijednost više. I skroz novi ono, layer, skroz novi nivo kvalitete u svojem Da, i ono, ne, ne, može se toliko puno toga reći protiv Kaloma Wilsona koji je ono, na engleskoj razini sasvim ok napadač, ali napadač koji ima potpuno drugačije kretanje, potpuno drugačije na igru utječe nego što je, utječe Isak. Jer ovo, na primjer, iz ove pozicije, to što se govori, on je 1,92, ali on bez problema može u igri 1 na 1 proći svog su, su, suparnika, može odložiti loptu za, za, za igrača bez ikakvih problema, znači ima prilično dobro razigravanje i može i u igri bez lopte doći u situaciju gdje gdje je pred realizacijom. Vidjeli smo na onome grafu u stvari da je čak iznad svojih očekivanih gola što se tiče realizacije. Ok, ovakve situacije gdje se on izlači da možda ne dovode u toliko velik broj prilika ako što bi od nekog napadača možda očekivao kojeg se platio, ne znam, 70 milijuna, ali baš ove stvari koje on radi popratno su te koje su, zbog čega on, kao što se rekao, dragocjen, dragocjen za nju kasnije realno, Almiron može biti igrač jedan na jedan, ali nema taj dijapazon rješenja. Da, nije to to. Maksiman je bio više izolacijski igrač koji je mogao riješiti jedan na jedan, ali nema tu raznovrstnost koju ima Isak. I baš kad ga tako gledaš za ekipu koja nema toliko velik ni dubok kadar, sada imaš, ne znam, brdo svjetskih klasa, jasno je da će ovakav igrač biti iznimno, iznimno važan. Lani je odirao oko 22 utakmice u, u ligi baš se jasno vidjela ta igranju Kasla bez njega i s njim. I što kažeš, Wilson je meni odigrao jako, jako dobro sezonu, stvarno je bio dobar. Ali nije to to. Ne može nadoknaditi jer kad mi pričamo o toj sredini terena, kad mi pričamo o njih trojici koji su zbijeni, koji su, ono, tu negdje, vrlo slično onom što smo rekli u Monaku ili vrlo slično onome šta je šta je Liverpool radio, pa niko od njih trojice ne može baš ono, stvoriti šansu. Onda ti treba nekog ko to može. Na nekoga ko ga može nasloniti. Nekog ko ti može odigrati i leđima i zadržati loptu i sve. Zapravo od tri vezna igrača to je, to je druga ta točka na kojoj se moramo dotaknuti je Bruno Guimarães daleko najbolji i najvažniji, najvažniji član te rotacije. Da, u stvari imamo tu sad i, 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 njegov, i njegov graf njegovog uh, učinka. U stvari on je čak za njega možemo čak reći da je i u dosta kategorija ono, elitan igrač, jer sve što je iznad 80 percentila mislim da možemo nazvati prilično dobrim ono, elitnim igračem. Sad... E, to, možda, to možda ljudi ono, nemaju baš najbolju percepciju, pa vide on do gura do 75, ma šta će 75? Ali u 25% je najbolji. Znači da. to je sve što prelazi 80% šta kaže što kaže to je elita. Da, i ovo, mislim, davanja kazneni prostor tipa on kao nekakva šestica koju igra sa 90 percentila usporedbi sa svim veznjacima, to je apsolutno vrhunska brojka. I ono, i, i ovdje se stvari vidi koliko je on, e, koliko je svestan e, kao, kao jedan vezni igrač, jer vidimo da nijednom nije ispod tih 50 percentila, znači su gdje, ili na granici toga ili je iznad. I u stvari to je ono što, što oni donosi Newcastle. On je u ono, isto jako bitan bio u izgradnji igre, ovdje donosi nešto slično, iako Newcastle kao stil igre nije toliko bitno da oni kruže ili da, da ne znam, zadržavaju posjed, oni su negdje na 51-52% u prosjeku. Njima je bitno da e, prilično okomito i precizno dobivaju lopte e, kada krenu u tu svoju tranziciju, jer to im je iznimno bitno, a on kao jedan od pokretača toga kao neko ko će često i presjeć ili oduzet loptu suparniku koji će biti pokretač tih napada, on se tu nametnuo kao, kao, ključni igrač vezne linije. ako pričamo o tome koliko njima bitno držati loptu, s jedne strane si Manchester City kao momčad koja u čim utakmicama loptu u igri daleko najviše, znači daleko najviše aktivne igre imaš u Manchester City utakmicama, jer oni kruže, dodaju se, to su nizovi od 50 plus dodavanja, s druge strane Spektra, nije Fulham, nije Leicester, s druge strane Spektra je bio Newcastle. Na njihovim utakmicama je najmanje aktivnog vremena bilo. Puno prekida, puno i auta, i znači, ne nužno falu. Oni ne igraju grup nogomet, ali igraju direkta nogomet, igraju nogomet koji lopta često završa u gol autu, lopta često završa u autu, i tu je ta uh, Brunova sposobnost, Amo je nazva direktnosti. To je na, nekako najprecizniji, najprecizniji, izraz. On je kompletan igrač, ali je prije svega direkt. I ovo kad vidimo tih 90% dolazaka gore, donošenja lopte, to je postoji drugačiji način kako on donosi loptu, a kako je donosi recimo Rodri. Da. I stvari, ono, još, još malo ostaje stvari, htio bih stvari tri stvari povezati s njim, jer vidimo s desne ove strane progresivno dodavanje 82, dodavanje kaznenih prvnosti 90. Onda s druge strane imaš dole lijevo uspješne driblinge 85 i onda imaš e, s lijeve strane obr obrana, znači startove na s loptom i uspješnog tih ti, ti startova na driblere je 75 i 76. I to ti najbolje u sliku govori, daje u stvari koliko je on kompletan, kompletan veznjak. I Čak ako ćemo govoriti o nekakvim pozinjenim igračima, on koji mislim još nema ni deset nastupa za Brazil i koji se toliko ni ne spominje o nekakvim, ok, bio u FIFA team, of, team of the season Premier League, na primjer, ako, ako kad tako, ako ćemo to uzeti kao nekakvu vrijednost, onda ga oni vrednju. Ali u nekakvoj globalnoj slici ne spominje se često kao jedan od najboljih veznjaka. A misliš da to ima veze s tim koliko oni specifičan nogomet igraju? Pa moguće, mislim, ja bi Prvotno rekao da nema uh, toliku važnost toliko ono, važnost u medijima zbog toga jer ih ne smatraju još uvijek top 6 ekipom. Ono, mislim Top 6 znamo koji je top 6 engleski, ali je li to postalo top 7, je li to postalo top 8? Ali uglavnom mislim da ih još ne vide kao elitu uh, Premijer Lige i zbog toga se ne gleda na takav način na, na njega. Uh, jer evo sad možemo se prebaciti na konkretan primjer kako to izgleda u igri kako on donosi loptu, rekli smo, ne donosi onako kako donosi Rodri. Ovdje vidimo njega na lopti, prebacuje igrača koji ga napada, su igrač mu ostavlja loptu na dupli pas i on uzima prvo ovih 10 metara dok dođe do lopte i onda još 15 metara iza toga. Znači on tu loptu kad donosi, on je donosi sa šestice direktno gore. On je donosi. Jedno to dodavanje, dupli pas, Puni sprint gore. I to je ono po čemu on različit od svih elitnih veznjaka. I ti kad gledaš kako to radi Tiago Alcantara, recimo u, u, u Liverpoolu, kako to rade, evo sad Tottenhamovi veznjaci. niko nije toliko direktan kon. A ovdje vidimo kako to izgleda na, na konkretno primjer. ga čovjek napada pod presingom, je dobio lošu loptu on ga lagano prebacuje i čim je lopta napustila njegovu kopačku, on udara sprint, nastavlja dalje i sad, ako čak njegov suigrač ne dođe do lopte, on će biti tu za uču još jedan duel, za pokupiti drugu loptu, za, za kontrolirati tu sredinu. Neće ostati povuče, neće ostati ispred stopere i neće se tamo zadržati. I kad pričamo, kad pričamo o, nju Newcastle momčari koja je intenzivna, koja dolazi koja je jaka brza onda pričamo o kimarajšu on je taj da u stvari, da ne bude sa samo da, da ih hvalimo mislim u ta utakmica kad pričamo baš o specifičnom pžau peže je tu ima isto svojih e, prstiju gdje su neću reći olakšali ali bilo je situacija gdje izađeš ti sa dva veznjaka i ne izađe sve, sve baš po, po tvom nekakvom planu gdje ja vjerujem da je Luis Enrique vjerovao da će u igri jedan na jedan gore njegovi imati tu dominaciju ili e, je onako izađe sa, sa četvoricom jer Newcastle igra 4-3-3 i to znaš da će on igrati sad Luis Enrique mislim slao sam bio našu grupu da sam se čudio već kad su izašle postave zašto se igra na takav način na kraju nije im, nije im upadilo. imali su par situacija gdje su, gdje su razbili taj nekakav taj, taj, taj pressing koji je Newcastle imao ali Newcastle mi je djelovao ranjivo u tim situacijama kada krenu u pressing, kao uzmu loptu, ali odmah pogreše i u tom trenutku je PJ ostvario tu nekakvu nekakvo osvajanje prostora ili je dolazio u potencijalnu situaciju gdje bi sa još dodatnim kretnjama ili pravopremenim prav, pasom mogli na nje štetu. Ali ono što se za Newcastle mogla vidjeti u nekim prijašnjim utakmicama što nije baš za ovu jer PSG je ekipa koja će eto, eto vama lopte nije bitno da mi ćemo držati 70-80% nije koliko se na mislim, na statistici da je 27% Newcastle ostatak PSG, ali imali smo i situacije gdje su oni pogotovo njihova vezna linija da su prilično teško reagirali na, na utakmicama gdje su ih men markirali, kao na primjer utakmica protiv Milana u, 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 grupnoj fazi kad su otvarali Ligu prvaka. pa e da, utakmica protiv Milana, o, ovo je situacija ono, koju smo prikazali, je bila situacija protiv Lestera i tu su prošle sezone imali nešto problema. Ok, Lester je bio loš, grozan i nikakav, ok, ali uh, kad si ti uspio tog Bruna Gimarajša nekako mečirat energiju men markingu. Kad ti on ne može više probijat linije na taj način, onda dolazimo do toga da ti više nemaš način kako donijeti loptu. I mislim da je zato jedan od razloga zašto su se odlučili na tonali. Ovo, ovo, je ljeto bilo ono, ljeto zadnjih veznih. Rajs, 115 milijuna. Brozović. Brozović, <laughs> ok. ka se ido, stvarno se pun bog veznih igrača, zadnjih veznih, prodalo i siguran sam da su oni isto gledali prema Kasejdu. Da je on neko koji, ko bi njima savršeno odgovara. Ali malo too rich for their blood uzeli su tonali ako nešto što se nudilo na tržištu. Jako puno novaca, slažem se, ali morali su uzeti takvog igrača kako može kontrolirati tempo kontrolira tempo po zemlji, igro, dodavanje. E, možemo evo sad pogledati ovaj drugi za Bruna koji smo pripremili ovo iz utakmice protiv Manchestera prošle sezone i to je to kako on igra obran. Je li čovjek prima loptu leđima u nekom polu položaju, je li prima li gdje nema maksimalnu kontrolu, on dolazi punom brzinom. Vidimo tu, e, njegov suigrač je bliže, ali on je taj koji dolazi, koji daje dinamiku i u obrani i u napadu. I oni dinamike imaju. I to je super kad se ti sastaviš sa momčadi poput PSG-a kojeg su pregazili, kad se ti sastaviš sa ovakvim Unitedom, čim tebi dođe s druge strane, momčad koja igra nekakav man marking, ti često imaš probleme jer nemaš nekoga u, u toj sredini ko može povezati par dodavanja, ko može prebaciti težište igre na drugu stranu, ko može pogoditi dijagonalu, ko može umiriti igru. A Tonali sad, koji je njegov plafon, hoće li on nikad postati onaj pirlo kojeg su ga smatrali kad je, bio, kad je bio Klinjo, vidit ćemo. Ja isto imam svoje sumnje, ali meni je tako kupovina njega i dalje logična puno bolje bi im došao Brozović, da se razumije. Ali nisu očito mogli mečirat plaću ni blizu, tako da ono. Puno bolje bi im došao i Rajs, ali nisi mogao mečirat odštetu. Tako da ono, iz, iz hrpe tih stvari njima je trebao takav vez. Da razbije taj marking, da razbije ritam koji, sa, koji sami sebe nekad uvedu u problem. Da, mislim, da, no, on je dobra opcija u tom smislu kakav je profil igrača, ali ti sad imaš situaciju gdje su biloki i, i su ozlijeđeni i oni su malo drugačiji tip igrača od njega i ta mogućnost da ti da to, da ti miksaš ti daje dosta manevarskog prostora u stvari da, da, se, da se prilagodiš ekipi proti koji igraš, da uvijek će ostati nekako taj price tag od 65 milijuna i je li to nali u stvari u tom trenutku vrijedi od tog novca. A šta ti možda nas kupi za 65 milijuna? Odošaj cene u nebesa Maslavic. Da, da. mislim, gle mislim da, da, igrači iz talijanske ono, serija nisu toliko, uh, nije bilo toliko potrebno davati novca u ovim zadnjih par sezona za, za, njih, tako da ono, možda je to malo iznenađenje bilo, ali ono, ostavit ćemo u stvari to no, malo ne treba ga sad ni suditi po, utakmicama koje su sad na početku sezone. Ima, reč... ima i teško, teško, težak početak sezone, to se isto mora naglasiti. Nije bio dobar, ali razlika u tempu između Premier Lige i Serie A je ogrom. Tolika da ono, ne možeš to usporediti niti blizu. Tako da ono, iz te perspektive... Da, vjerojatno najbrža i najsporija Liga, liga petice. Postoji, postoji dovoljno nekakvih indikatora da je HNL brža Liga od, od serija. A. Više se toga odrađuje u sprintu, više akcija na utakmici, tako da on... Man, manje klubova, pa nam je lakše. I lakše je izračunati, <laughs> i lakše se pripremi, sve to, ali... Da, da serije je enormno sporali. Da, nismo, nismo spominjali stvari Kiran Atripija i ono što se veže u stvari, na njegovu igru, a to je u stvari činjenica da Newcastle, dobro, kad pogledaš, ne znam zračne duele i sve to. Nisu sad toliko dominantna ekipa, ali imaju dosta velik potencijal biti tako nešto. Jer e, Timaš ti Botman na Metal 93 šer ajde, do, dobar, eska, do, dobar, eskakač, dobar je skakač, dobar je u kretanju u prostoru čak za, za šuteve, ili glavom ili nogom do, dosta dobro dolazi do situacije. zanemarit ćemo gopiti peže s 20 metara, to je nešto što se dogodilo. Dogodilo se. Ali ono, osim njih dvojice imaš Dana Burna, Dan Burn je skoro dva metra, vidjeli smo koliko bitan može biti, koliko može donijeti uh, uh, u tom skoku kada je skakao i zabio gol protiv, protiv peža. ali u stvari svi oni, još plus, ne znam, Joe Rington, 1,86, Isak koji nije sad neki skakač, je 1,92. Za 1,92 čovjek jako loš skakač. Da už Zato kažem, visok je, nije neka igra glavom, to je nešto što bi sigurno morao, pogotovo zato što imaju tripija u, u ekipi, a tripije je ono, blaža verzija, ali čak možda ne ni blaža verzija Trent Aleksandra Arnolda. Nešto drugačija uloga, ali u biti... Nešto malo drugačija uloga, ali nije slučajno on bio prvi izbor Southgate u svim ovim utakmicama. On je čovjek koji nazad odradi svoje, odradi to puno bolje nego trend. Da. Naprijed nije takav da će ući u sredinu pa kombinirat, ali ovo da njih trojica stoje usko može funkcionirati samo zato što on dolazi visoko i što on radi razliku u zadnjoj trećini. Centar podvaljivanje, dribbling, prolazak, dolazak na udarac. Kiran Trippier prošle sezone bio vjerojatno najbolji najbolji desni bek na svijetu. Teško da može ponoviti takvu sezonu i puno toga se složilo njemu u kontekstu i to kako je obrana postavljena pa Burn ostane neko treći stoper pa on dobije slobodu otići pa ta trojica u, u, veznoj liniji pa to što nisu imali ni ozljeda na kraju krajeva sve to vodilo do, nje, do, toga da je ta igra bila jako nagnuta na njega i onda je on kroz tu ponavljanje situacija, ponavljanje dolazaka gore, nabio tu svoju statistiku i u jednom trenutku je bio toliko samopouzdanja ima da je čovjek moga zatvoreni hoći ubacivati loptu unutra i nalazio je, nalazio je meti. Koliko on bio dominantan, zapravo pokazuje najbolje činjenica da su samo dva igrača u Premier Ligi prošle godine stvorili uh, više prilik, odnosno otišli preko sto prilik. On i Bruno Fernandes. Bruno Fernandes prvi, on drugi, a onda iza njega Kevin De Bruyne, uh, Martin Odegaard. Svi ti veznjaci, svi ti genijalni igrači, oni su bili ispod toga. On je su igrače dovodio, stoji izvodio je, izvodio je sve prekide. Znači, I treba. Znači, gdje god lopta bila mrtva, evo njega na nju. I iz tih kornera se puno šuteva rodilo i td. i td. Ali on je sto deset puta doveo su, su, igrača ušu u šansu za šut u nekakvu priliku da šutne donio loptu u kazneni prostor. To su ogromne broje apsolutno se so slažem, tako da, da moramo i njega spomenuti u stvari u, u svemu tome, jer mo, ni, nije bez razloga igra naslanjena toliko na njega, jer očito je dostavlja i može dostavljati. E, nije ni sad najmlađi, tako da to što se rekao vidjet ćemo stvari koliko će se zadržati na toj razini, ali nekako da se zaokruži cijela ta, ta priča vezana za, za Newcastle je u stvari... Najveće pitanje je koliko su oni blizu toga da se ustale među najboljih šest ekipa. Ono, sad, ok, top četiri govorimo za Ligu prvaka, ali nekako imamo taj, taj dojam da je top šest ekipa ove koje, koje znamo i koliko su oni blizu stvari tome da, da postanu redovit konkurent njima. Konkurent za, Ligu prvaka. Eto, to, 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 je, to je u biti ta kategorija. Amo i tako naziv. po milijarde eura po milijarde eura, 500 milijuna eura i tu su. Jer, evo, vidimo i ovu sezonu. Ok, doveli su 2-3 igrača, ali ništa vagan Drugi su dovodili više, drugi su dovodili bolje. Doveli bi oni, kad se ida, da su mogli. Doveli bi oni e, Rajsa, da su mogli. Nisu, morali su zadovoljiti tonali. I taj njihov rast će morati još trajati. Po meni oni nisu još top 6. Ako imamo, ako imamo City, nisu im ni 20 bodova. Ako imamo Liverpool, nisu ni. United, uh, Chelsea, Arsenal, Tottenham. Svi redom imaju bolje momčadi. I koliko god Dan sa svoja dva metra bio top dodatak za ono što njima treba. I koliko god Sven Botman i ne znam, Bruno Gimarajš, koliko god oni bili to što njima treba, toliko nisu još blizu elite. Da, toliko, toliko te limitiraju u stvari da postaneš ekipa koja se može smatrati s tom elitom, jer ipak za kontinuitet ti treba malo više od ovoga što oni trenutno rade. I, i mislim da, da je, dobar opis to da ti treba pola milijarde eura, jer njima treba osim dubine, jer trenutni dio trenutne prve momčadi je ono baš za rotaciju dobre ekipe. A nekoga ko bi trebao zamijeniti je igrač koji je blizu svjetske klase. I sad, ok, jel mi tu govorimo o igračima koji su, ne znam, imaju 23 godine, pa im treba još malo da, da postanu baš e elitni igrači ono svjetska klasa, nešto neki put kao što, kao što ne znam, Arsenal ide ono da imaš te mlade igrače i da samo polako stavljaš još jednog po jednog gdje bi oni trebali nadoć to je jedan put drugi put je da počneš kupovat ono etablirane igrače sad po svemu što su dosad radili više mi baca na ovaj put kojim je arsenal krenuo da, da će tako ići a to je duži proces to sigurno neće biti e doveo sam Mbappe, a riješio sam to i sad sad smo mirni ali ne moramo ići ni ambape. Možemo ići na Čuamenija, možemo ići... Ne, znači, ok, ambape je top-topova. Ali ja vam pričao o toj prvoj klasi. Ja isto mislim da ne idu prema Ja mislim isto da oni idu na nekakav održivi razvoj i to ne znam koliko će trajati. Nekako mi se čini da bi moglo trajati dosta, dosta dugo i da u tom procesu moraš raditi greške. Možeš ti raditi greške evo, radih čelzi, pa dovodi kamione ljudi. Radio ih je i Manchester City i Manchester United i svi su oni radili greške. Ali su imali dovoljno veliku pozadinu da te greške ništa ne vrijede. Pa Manchester United u zadnjih pet godina napravi 30 vezanih grešaka, sprži na Antonija, Sanča i ostale, sprži po 100 milijuna eura. Što se dogodi? Ništa. Svake godine si tu, Svake godine možeš iz početka. Pa još sto, pa još sto, pa još sto. A oni su u situaciji da će dati 70 na tonalija i ako ne uspije, hm, ima on problem. Tako da ono. Da, gle, ono gdje je Liverpool bio prije, prije Salaha, prije Van Dijk'a, prije Alisona, to je negdje možda bih još malo razinu ispod i ono gdje se, gdje se Newcastle trenutno nalazi. Čak, čak stvari možda malo ispod toga, jer nekako mi je djelovala bolja ta podlaga na kojoj je Liverpool, Liverpool djelovao stvari oni su tim dovođenjem nekih igrača koji se možda nisu smatrali samom elitom u tom trenutku, isključivo Van dijk on je, on je bio apsolutno idealno ono što im treba i pokazao se. Ali on je bio zadnje, zadnji kamenčić u muzaiku. Da. Slika ali, je prije toga stvore. Da, ali ono što, je, što se dobio od Firmina nije baš da se očekivalo da, da će igrat na toj razini. Manet je postao jedan od najboljih igrača na svijetu. Salah je bio ono, po najbolji zlatna, igrač, zlatna da, po na, po najbolji igrač Premier Lige. Uh, Alisson je postao Po najbolje na svijetu Oni kad su dovođeni postojao je možda nekakav potencijal Da oni postanu jako dobri igrači Ali nisam siguran da, da su se baš Toliko vrednovali Mo, Neki od njih jesu, ne svi I to je uh, U slučaju Liverpoola jako velik broj Pogođenih, visokih transfera Nisam siguran da se baš to može U kontinuitetu ja, Ok, govorimo sad o, o, o Kajsedu Kajsedu je plaćen preko 100 milijuna eura i opet je upitno, hoće li dosegnuto. to. Ima taj potencijal, može, dosegne. vjerojatno hoće. Na koju razinu će točno dobiti, to ćemo vidjeti. Ali... Ali tu sad dolazimo do onog od čega, čega smo krenuli. Šta je najbitnija točka uh, Newcastle? Takeover. O tu kreće priča. To je ishodište. Oni su sami, sami sebi, napravili medvjeđu uslugu jer možda bi Brozović došao kod njih da nije došao u alnas I tu mislim, znači nije poanta koliko imaju novaca. Imaju novaca, to su, to su brojevi koje mi ne možemo zapisati, koje ti čak ne možeš zapisati. Lako mi. znači dolazimo do toga da se fokus vlasnika prebacio na domaću. Taj fond koji je vlasnik Newcastle, državni investicijski fond, on se prebacio držat četiri kluba u domaćem prvenstvu. I to je sad njihov fokus. I njima je bitno tu dovesti igrače Njima je bitno osnažiti to domaće natjecaj. Šta će u među biti sa nju kaslom? Ha, vidit ćemo. I to je potencijalno nešto o čemu mi možemo u nekoj budućnosti suditi i, i dovesti se u, Dove se u situaciju da, ono, da shvatimo da je ovaj projekt samo ono otišao u, u rukavac koji vodi nigdje, ono, u močvaru. pa dobro, ljudi koji su, koji su sad, ono, koji smo spominjali, koji su baš u samonju kaslu je to, ne, oni neće ono, izgubiti fokus? Oni neće, ali hoće li dobiti toliko novaca koliko su mislili da će dobiti prije godinu, dvije dana? Pa, gle, ono, ja, ja mislim da tu neće biti nešto, nešto previše problema mi mislim da će, da to, ok, post, postoji ta, ta, nekakva opasnost, ali ne vjerujem sad da će se to previše zaboraviti. Šta je Joža misli? Joža je tamo neslušan. Šta ljudi misli? Ima. šta čet misli? Ima para. Ima para. <laughs> ima para. Uh, eto, može nam čet ovaj, napisati, ljudi koji budu to gledali mogu nam napisati ovaj. šta da. misle, udariti neki like i ostalo. Da. Ljudi, komentirajte u stvari šta, šta mislite, ne znam, Joža postavlja ikakvu anketu, ali u biti, da, koliko će dugo trajati, ono, jel očekujemo tipa za 3-4 sezone da će taj, taj njihov transfer rok doći na nekih 200 milijuna eura standardno nekakve nekako je kupovine jer mislim da će dota već naravno što se tiče samog brenda, i ono, i, i na tu razinu da možeš trošiti. Da, to. može, da imaš pravo to po, po da. FIFA fair play. Da, u stvari, kad prije što se okrenemo pitanjima Patreon, eto kad sam već spomenuo brand, šta misliš, koliko će im trebati da krenu u redizajn ovog, ovog grba kojeg trenutno imaju, koji je Newcastle, jer po svemu što se događa u nogometnom svijetu, i kako se se okreću tom pojednostavljenju e, tog loga, u stvari šta postavljaju grbovi postaju logo, koliko će trebati da oni ovaj trenutni Newcastle Grb nekako zamijene u nešto jednostavnije. Šta su uopće, kakvi su ovo konji? Ovo morski konj. Zašto morski A, A, je Smiješ. Mislim, mislim da će to dosta brzo se ovaj, dosta brzo će se to odrezati. U nešto, kako je to Juventus nazvao modernije i privlačnije milenijalsima u Šangaju i New Meksiku Da, da, možda neće baš tako ekstremno kao što je Juventus odradio, ali da, očekujem da će se zamijeniti. Jer pogotovo u Engleskoj velik broj klubova ima ovako, pogotovo u nižim ligama, to je u njih tradicija bila kad su nastajali. Da, štit, boje i daj neke dvije bešti na baci. <laughs> da. E, što se tiče pitanja s Patreona, e, Uro, e, Uroš Jovičić kaže, pozdrav svima iz Beograda, koje su trenutno najveće slabosti Newcastle? Obično se kada je sve dobro priča samo o dobrim stvarima. I što mislite, što su postavili kao dugoročni krajnji cilj projekta? Pozdrav Urošu prvo. E, šta su mane? Ja mislim da smo i nabrojili puno. Nabrojili smo kratak kadar, usku rotaciju, nabrojili smo nemogućnost kreacije igre i zadnje linije, i sredine, nemogućnost onda samim time i probijanja a, niskog bloka ili manmarkinga, markinga, a bez toga dvoje ne možeš usvajati dovoljno bodova protiv slabijih. Prošle sezone, recimo, protiv City, njihova utakmica je bila top. Već iduću su imali probleme jer im se suparnik povukao na svoju polovicu. Tako da, ono, to su ozbiljni problemi, i to šta kadrovski nisu na razini, znači to tehe meni, ako maknemo Izaka, ako maknemo Tripija, ako maknemo uh, Brunu, ima sedam boljih igrača. I s tim da mislim da je Pop jako pocijenjen čovjek, golman, figura u toj priči, tako da ono, ajde, 7-4 mislim da, da je omjer. A to je, velika je to razlika. Da, s tim da ono sad, pitanje gdje, na kojoj poziciji stavljaš koga u Tottenhamu, pa bili, bili isak tipa izgurao, ako Sona staviš u vrh napada. Ma skupa bi ono. U biti znaš na šta mislim, možeš ti iskombinirati u postav da ima i manji nju, kao sluvične. da Ali preko četiri mislim da nema šanse. da imam. Teško. Da. Teško i ne mogu. Uh, Bili Tić Marije Tičinović kaže Pozdrav, jedan off topic za Mihu. Što kaže na pad forme u zadnjih godinu i pol svog brata napaćenog Masona Mounta? Nije mi drago to vidjeti, <laughs> Mislio sam da će bit da će bit bolji, da će dobit prilike u chelsea Nije dobio. Ja ga sad tu je u Manchesteru gdje je ono gdje snovi odlaze umrijeti. Da. <laughs> Ništa, nema, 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 dalje. Za njega idemo na Michaela Ovena i Mačka Dipsija koji je napisao pozdrav svima i stavio prvo pitanje, ali to je jedino pitanje koje ima. Tako treba, rekli smo jedno pitanje. E, Jože je rekao. Drugo, na, re, na redje. drugo ostavite za sebe u sva četiri zida. E, može li Newcastle osvojiti ligu prvaka u idućih deset godina? Mislim da može. Pazi. Lakše je ligu prvaka nego, nego premier, premier ligu. Da. Ova sezona prošla toj sezoni. Pogledaj što se dogodilo Interu. Tap, tap, tap. Malo sreće, malo ovamo, malo tamo. Došli su finale lige prvaka, mogao si osvojiti. Leicester kad je bio i to ti je još jedan pokazatelj zapravo koliko je, koliko je jak taj top 6 Od svih klubova koji su igrali u uh, Ligi prvaka iz Englesku zadnjih 10 godina. Top 6. I Leicester. Lester. Samo je Lester stranac. Tako da, sad je tu došao Newcastle i mislim da oni mogu kroz tu neko kraće vrijeme u tim dvomećima mogu napraviti razliku protiv bilo koga na svijetu. Real, Barca, United, o, čuj mene United. Uh, Bayern City, bilo ko, a pogotovo, pogotovo s ovakvim načinom igre koji ti više odgovara igri protiv tih ekipa nego to gdje ti imaš zadatak razbiti nekakav niski blok ili nešto. Ok, da god će se utaknuti sa, poput, poput, one s Milanom gdje Milan očito ima taj nekakav lijek za 4-3-3, čet, ali ono, utakmice protiv Intera i takvih, gdje su tri u zadnjoj liniji i baš i ne idu. Ali, ono, na nekoga koji igra man marking, kojem oni nisu, tamo reći, dorasni ili s kim se ne mogu tako boriti, i u toj utakmici je više realizacija Milana presudila tome da ostane 0-0, da, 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 ostane Remi, nego što je Newcastle tu svojom nekom dobrom igrom izvukao. Ali da, mislim da imaju veće šanse doći do... Dobro, sad, u idućim sezonama bi se trebao dovesti do razine da ćeš igrati u Ligi prvaka. Da, moraš se kvalificirati u četiri. Da, pa kaže, to, ne, to... teže se od njih očekivati ja da budu u četiri, nego da u, u polufinalu na dvije utakmice izbace Bayern. Da, jer u te, u te to, toliko ono toliko stvari se može dogoditi ta, ta, te dvije utakmice u dvomeču da jednostavno ne, neće Ligi prvaka bi, ne, izbati, da, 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 odmah znači, da odmah razjasni. Neće on biti favorit protiv Bayern. Ali da. mi je zamislio da ga mogu izbaciti. Da, tako da ono nije sulu dočekiva da, da tam deset godina da se dogodi tako neka situacija. Zašto ne? Pa mislim Chelsea je Kad je osvojio Ligu prvaka Da, nije, i nije ih niko vidio tamo e, Kaže Vanjska Luke Modrića Pozdrav svima, mislite li da su Barnes, Gordon i Almiron Dovoljna kvaliteta na krilnim pozicijama za napad Na Premier ligu kroz jednu do dvije godine A Barnesa i Gordona su Nedavno kupili e, za ne tako male pare I bonus pitanje Nedostaje li možda kreativac u vezi poput Madison? Eto, krila nismo baš Previše nismo se doticali Pa eto, tamo pitanje za to Uh, ne mislim da su kvalitete ne mislim da mogu napast uh, nastav kroz dvije godine, jer to znači ići preko 90 bodova, ja ih tu ne vidim. Ne samo radi napadač. Odnosno, krilnih napadač. A sad jesu li oni dovedeni baš za toliko velike novce na današnjem tržištu? Ja stvarno mislim da nisu. Mi pričamo o potencijalno najbogatijem klubu na svijetu, nisu to toliki novci. Pogled koliko je pogledaj koliko United da za svoja dva desna krila. Sancho Da. Ok, ovaj Barnes 44, Gordon 46, koji još spomenut. Almiron, dobro, Almiron je već od prije tamo. Da, ni meni se, ok, Barnes pokupio si ga iz Lestera koji je ispo iz lige, mislim da je dobra adicija rotaciji. Gordon meni osobno nikad nije previše lego ali Gordon je možda idealna karika u njihovom ovom lancu, jer on je fantastičan, može biti fantastičan u obrani, jako je dobar u igri 1 na 1 defenzivno, a u napadu je jednostavno za moj ukus pre nekonkretan. Znači, ne, za, u njega se, kod njegove igre se ne možeš uhvatiti niti za pogotke, niti za asistencije, niti da je efikasan dribbler, iako je agilan, ima kretnje, može se riješiti suparnik, ali jednostavno je pre-neefikasan u tome znaš ako kako do, se, donosi loptinak. Znaš kako to se rogali Mlakaru? Trči <laughs> dobro trči u prostor. Tako je, dobro trči u prostor. Igra obran. Da, i to, to mu je stvari naj najveća snaga. U stvari, koliko je on vrhunski obrambeni igrač. Jer, dobro, sad ne, nema grafiku za njega, sad, ne, ne znam, na brzinu e, mogu, mogu pogledat, ali tipa što se tiče krila uh, mislim da se on nalazi iznad 95 percentila u, u nekim defenzivnim uh, kategorijama Evo, ono, na primjer bloks, znači blokiranje šutevi 89 tackles 97 i ono to to su sad brojke ja sam rođen dole da obrane uh, znači tackles 97 tackles won 99 i sad po svim trećinama terena on je 96, 96, 89, znači ideći je defensivne do ofenzivne trećine, onda imaš uh, uh, te, znači startove na supernika koji ide u dribbling, 99, uh, i uspješni i pokušaj, uh, blokirani sam čak 89%, blokirani pasivi 91%, uh, startove na suparnika i presječene lopte u zbiru 94% oh, percentila, ono, to, je, to su stvarno elitne, elitne, elitne brojke za defenzivu, ali koliko ali čovječe, je nekonkretan naprijed. si igra, igra je nešto prema naprijed. Da, ono, baš u stvari on je dobar primjer toga što Eddie Howe traži, što očekuje, to jest kako bi se taj igrač neki mogao uklopiti u njegov, njegov sustav, gdje mu možda čak nije toliko bitno šta radi ofenzivno, ali koliko će defenzivno donijeti čak nekakvo krilo, ali za to napad kroz sezonu dvije, baš kao što je postavljeno u pitanju, tebi nije bitno u stvari da bude na 90 i nešto percentila obrane. Neke, nego... <laughs> neke na 80, ali neke tako i gol. Da, nek bude malo konkretniji. E, klub štovatelja Ramana Mjereza kaže Pozdrav, imam jedno pitanje vezano za otočki nogomet. Može li kratak komentar na var farsu na utakmici tottenham Liverpool? E, dobro, ovo je drugo pitanje, nevezano za to. Tako da eto. je to... Jesi, jesi poslušao yes. njihov razgovor? Yes, odličan razgovor. <laughs> e, znaš šta što me posjetilo? Kad je Bruno Marić pustio Bebeka u... Pa, i to je bio razgovor između vara i asistenta. E, ali znaš kako je Bebek izvučao? Ko Hrvatska sapunica da je snima. Muli mm. vas, zaustavite mi ovo. Tu. Vrati mi. Vrati mi. Sad... OK. Ovi su šušte, ovi su napeti, ovi se svađaju. Ovo je, znaš, kako je bebek smiren čovjek. Skoro pa bi čovjek posumnja da je u studiju snimljen. Pa, la, lako je smiren kad mi čekamo ko majmune dole pet <laughs> minuta da one se pomalo gore persiraju. Ja sam htio reći da, da sumnja da je snimljeno u studiju. Nakladno. Nagled, ali, ali dobro, to je ja sam cinik. Uh, <laughs> nevjerojatno se to njima može dogoditi. Ali mi je jako dobro da to pustili i vidiš ono, ljudski faktor. Jednostavno sam se krivo razumije. Neće to klopu puno, puno u životu pomoći. Ali ono, ljudi se krivo razumiju. Ono, kao, sve je čisto. Sve je čisto, okej. Okay. I ono, šta si ti njemu rekao? Da. Smo se mi dogovorili? Ne, kad se nastavili igru mislim da je, to, da je čak ovaj tehničar bio stani, stani, ali što, što se događa? Zašto su nastavili, znaš, ovaj uopće ne kuži ovaj vars. Tako da je dosta smiješna situacija. Ne, ne užasno je smiješno, ali Čo, čovjek ne mogu vjerovati da je budala dole maho u sve. <laughs> pa i to, i to. Ne znam. U svakom slučaju, dosta zanimljivo. Da, dosta, me, dosta mi je dobar i Wolverhampton bio kad je ono, kad je na TikToku stavio svom kao klopovu izjavu. Ne znam, ovo se nikad prije nije dogodilo, onda oni vrate situaciju koja se dogodila između Liverpoola i Wolverhamptona, gdje je Wolverhampton u poništenu. <laughs> <A ne, laughs> ali, ali... dobro, nije to klopo prvi put. Ja ovo tako... klopa, ne možem ga zgadit. Žao mi. Da. E, drugo njegova pitanja. ako ste gledali utakmicu Newcastle Liverpool, kakve je prilagod da klop napravio da je s igračem manje okrenuo utakmicu, a Newcastle apsolutno ništa nije uh, učinio. A imao je 60 minuta igrača više. Et, mislim da se to puno, puno zasniva na tome koliko možeš kad ti se povuče suparnika. Liverpool se nije povukao u bunker, se povukao na svoju polovicu. Koliko možeš tu probijati to i koliko možeš držati ritam dodava. A i na kraju krajeva, Liverpool ima fizički dominantnu veznu liniju koja se može suprostaviti tome ovoj dinamici koju smo spominjali prije. Da. E, samo jednu želju imam. Hajdučki pozdrav. Eddie Howe kaže da ne vidi razlog zašto u Newcastle ne bi bio najbolji svjetski klub, a svi znamo da je Hajduk najbolji klub svijeta i okolice, usprkos s kroničnom nedostatku novca. Može Newcastle zauzeti drugo mjesto i koliko ćemo trebati ako može kad znamo uh, ako može kad znamo da novca imaju u izobilju? Pa ja bih rekao da će trao više od deset godina. Situ je tralo više, puno više od deset. Dok nije došao ajde, deset tamo kruži. I ako on ne treba zaboraviti da je City uh, i prije arapskog šeika odnosno katarskog da je imao vlasnika koji je isto bio jako bogat i koji je već tada doveo par igrača koji se moglo sloniti. Tako da on dok nije Čiki izgradio dinastiju koja je dočekala Pepa pa onda s Pepom koliko ti je vremena trebalo? Tako da ono, mislim da ispod 10 godina oni ne mogu probiti taj top 4 nikak. Da, bilo je tu raznih Robinja, Joa i takvih. Elano, Elano mi je bio najdraži. Ali gledaj, ti si opet neke 2012, recimo kaj je Hughes bio gore, kaj je bio gore, ti si imao ja je tu Turea koji si doveo iz Barcelone, ti si imao Davida Silvu koji je bio u tom trenutku naj, traženiji mladi igrač. Koji još s njima bio? Njih dvojica u ovaj veznoj liniji. Sigurno sam zaboravio još neko. Kompanija. Itd. Itd. It. To su igrači... Boateng je bio, pa je kasnije otišao nazad u... Dobro ne znam sad te godine, ali on je isto bio... Čorlok. Čorl. Čorl. Ali ne veze banci, čorl. pa jel? Znači, to su bili mladi, talentirani igrači koji je svijet tražio. Ti sad ne možeš zamisliti da će Newcastle dovesti Čuamenija, njega sam već spomenuo, mislim da bi on bio top dodatak. je u realu, ono što je ja je bio u Pepovoj barci. Ovi su doveli tog igrača. Ok, iskoristili su te sukobe unutrašnje, oš igra stopera, oš igra veznog, sve to stoji. Ali su spremno, bili spremni dovesti igrača iz prvaka Europe. Mislim da Newcastle nije ni blizu toga sad. I da. zato će treba više od 10 godina da se popne gore. Da, mislim da će ono iz godinu u godinu biti sve teže probija to je ta razlika između ovih na vrhu i ovih dole, postaje sve veća i veća. Tako da i to treba uzeti u obzir kad, kad se vrednuje koliko će nekome trebati da, da, da dosegne taj sam vrh. Ali to smo već spominjali stvari to, hoće li krenuti arsenalovim putem pa kupiš nekog edegarda koji kad si ga dovodio nije bio to što je sada, nego je u stvari s tobom rastao i taj Arsenal je s vremenom postao to što je. I, a o samom Arsenalu smo isto govorili koliko im nedostaje još tih nekakvih dijelova da, da bi kontinu, u kontinuitetu išli preko 80 bodova. Mamo to nazvati kao nekakvom granicom za borbu za titul. I Ivica Cvitković je zadnje pitanje, kaže mislite li da će Isak biti igrač za top dva kluba u Premier League? Mislim da već sad nemaš pet boljih napadača od njega u Premier League. Da je on već sad među top pet. Sad, hoće li se popet od top dva, ja mislim da bi on Liverpool i kako bio korist. od Darwina, recimo. Jako Darwin je se malo pronašao ove sezone, ali mislim da bi on bio koristan. Može podvaliti, može odigrati obranu, svača pressing, svaća trigere, kreira ih sam, šta ova još ne uspijeva. Ono što je radio firmino godinama, mislim da on ne možda na taj način, ali da bi mogao, da bi mogao kompenzirati. Tako da, on. generalno kad gledaš Premier Ligu, dva najbolja napadača soba u City. Pa, ha. Koj, koji treći? Ha, nemam pojma, sad, sad, sad bi morao sad e? rangirati, ali ono, je li... dobro, Rashford, okej, ok, uh, bla, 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 ali... Mo on. Salah. Mo je ono, Salah. Jesu li, on, jesu on je li Salah je vezni po fantaziju. <laughs> po da. fantaziju i on pa, je krivo. on je krivo. Da, ni Rashford nije čisti napadač, zato je ono, znaš. On ponekad odigra napadač, ajde. Želim treći nestašica je tih napadača i mislim da bi on tu mogao. Sad će ga ovi prodati, vjerojatno ne. Pa je, pa mislim kad smo pričali o nasljedniku Benzame, koga bi oni za tu ulogu uzeli, ono, da se vrati na stari sustav, tako reći. Isto nije sad, govorili smo o Julijanu, ali Alvarezu i Lautaro Martinezu. No. To je više manje bila točka tu, nije sad da imaš izobilje napadača koji se nude. Ali, o tom potom. Uh, ne znam još šta ima imamo jedno pitanje naše našeg Ivana Šimurine koji kaže neka naprave trenutno igrače Newcastle koje vide u ekipi koja može kroz bližu budućnost biti kontender za premier ligu i ligu prvaka jer po trenutnom kadru pojačanja su neizbježna ako žele u utrku sa City -em. I on navodi dvojicu 3 to 8 očito za koje misli da su kadri biti u kadru Trippier nikako. Trippier već ima 33 godine. Ako govorimo o napadu za titulu, to je za tri sezone minimalno. Ma, dogodine. A on priča o dogodine. A on priča o ko sad ima kvalitet. Aha, ajde, ok. Ko bi igrao, na primjer, u nekom da je prvak. Dobro, Trippier, slažemo se. Ja, ja mislim da je i Botman, da je on Botman. Mislim da Bruno isto može. Bruno sigurno može. I može Sisakom isto, bez problema živiti. I ja mislim da može put. Poop. Dobro. Ja sam velik fan. Dobro, to, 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 to mi nije loš. Ajde. Gle. Nije, nije baš da sad Ederson, imaš puno vratara. Koji Ederson te mogu... je sjajan dodavač. Brate, nije on neki top goal. Pa nije. Ne. Znači ti trebaš imati ono što tebi treba. Mislim da je pop taj. Da, pa mislim da ono, Pope nije vratar koji će braniti neke nemoguće situacije, ali pouzdanje. I... Sve, sve odradi. I to, to je, ono što, što treba cijeniti. Tako da nemam neke zamjerke što se tiče što se tiče poupa. Ali to je to, znači govorimo o koliko, pet, šest igrača iz A to je pol milijarda eura. O da. tome smo pričali malo prije. Da, i to ako govorimo skupih igrača, jer govorimo o nekakvim ofenzivnim veznjacima, govorimo o dva krila, i ono, nije to baš jeftino. <laughs> ne, pol milijuna eura. <laughs> Možda je, možda je, možda je da, više. Da, još po soli. Po milijarde. A, e, to, to, to. to, to. Mo, možda, možda je više, ako se govori o tim. I sada ćeš to gledati iz perspektive United da dva kreira, 200 milijuna. E, još dva vezna, to ti je 400, jedan stop per 500. Ajde. Da, da. Je. A, I onda može i na ljevog beka koga še. <laughs> da, kako bi se ono klapotu, ono. <laughs> Ali da, to su nekako, ono, za koje bi možda neću reći garantirao ali za koje vjerujem da bi da bi imali Tonali, mislim da ne ja isto mislim da ne još da Možda za is... njih naveo kao oni koji ne mogu a koga on rekao on je rekao Tonal, ja tonalija da. pa mislim da tripar ne bi smio reći u, u priči za one koji ne mogu ima tu puno boljih kandidata da mislim ok tonali može se njemu sviđa to ali jednostavno to nali mi niti, niti smrdi, niti miriše što se tiče igrača kao ono, on je zaseban i šta ti on točno donosi. U ovom trenutku on još u prilagodbi. On da. još mačku priči. Ali se Šimurina ne slaže sa uh, Brunom. Ok. Respekt. Cijenim poštojem. Cijenim poštujem. Ne slažem se nije, ali... <laughs> da. Uh, to je to. Ne znam da ja ali imaš kakvih još obavijesti Nešto, vidimo se u ponedjeljak. Vidimo se u ponedjeljak Ili, Eva ako će, možeš za sutra reći. Šta za sutra? Dobili smo pozivnicu podcast inkubatora uh -huh. da budemo u tisućitom tisućitom podcastu. Velika čast. Mog, a, da im prvi. je izašao tisući prvi. Izašao je tisući prvi, preskočili su tisući, sad će tisući ti a, dobro Tako da, dobili smo poziv, Ralo nas je pozvao po rasporedu, to je 9 sati. 9 sati. Vidjet ćemo kako će, kako će to biti. Nije, na, nije mislim, ni, ni, rali još jasno kako će se to sve odvijati. Nekakvi su DJ-evi tamo navedeni na... Ja mi znači to bi igra kada to bi podcast. <laughs> da, vidjet ćemo kako, na šta će to na šta će to ličit, ali drago nam je što, što, ćemo biti dio toga, tako da eto, možemo se gledati sutra u 9 sati na podcast Inkubator kanal. A što se tiče same tribine, do ponedjeljka je mirovanje, gledanje ovih podcasta koji su snimljeni uh, Fentezija Premier Lige i ovog našeg o Newcastle -u. a do tad ništa ljudi pozdravam, vidimo se